Poštovani gledalci, nalazimo se u Bosanskom Šamcu ili Šamcu, kako su ga neki nazvali, ali vratit ćemo to kako bude druga priča. Dakle, danas smo u Šamcu sa našim prijateljima, našom braćom iz Sarajeva, omladinsko udruženje, je li tako? Omladinsko udruženje Tempo, njihov predstavnik, predsjednik, kako već, Emir Sulejmani, a ovdje i dat ćemo njemu prvo riječ pa da ga možemo pustiti ide. A ovdje sa druge strane ekrana mobilnog nalazi se Isak Efendi Ahmetović, udruženje Medaljon iz austrijskog Beča, koji je jedan od glavnih krivaca što se ovo dešava normalno pored Sulejmanija. Isak, ako me čuješ, evo puštamo ti da prvi kažeš o čemu je riječ, a mi ćemo onda... Dragi poštovani svi koji nas gledate i pratite ovu vrijednu televiziju, ovu vrijednu ekipu našega Sulejmana iz udruženja Tempo. Selamim vas iz grada Tuzle, iz neposredne blizine Jalske džanije. Želim ovim putem da iskoristim da svim vjernicima uputim evo i ramazanske čestitke, da vam bude Bajram Šarifu Mubarek Olsun i dovu svevišnjem da primi naše fitre, naše sadake, naš post i sve ostale ibadete koje smo činili u ovom barak mjesec Ramazanu. Također bih htio da kažem da ova donacija, ovih 60 paketa koje je danas u suradnji sa udruženjem Tempom i našim vrijednim Bilalom koji snima ovakve podjele i lokalnim imamom ovoga mjesta odakle se javljate, su donacija ispred humanitarnog udruženja Medaljon iz Austrije. A većim dijelom ove pakete je sakupila vrijedna ekipa Aktiv žena iz džemata Nur u Lincu, koji pripada Islamskoj zajednici Bošnjaka u Austriji. Vrijedna sestra, moja sestra mogu slobodno reći, Neđa Ahmetović Mujkić je sa svojim drugim vrijednim sestrama sakupila veliki iznos i uplatila naše udruženje, a mi smo evo alhamda ta sredstva uplatili ili proslijedili do udruženja Tempo i oni su evo hvala Bogu već na terenu i prije Bajrama će vjernicima, oni koji su postili, dostaviti ovaj vrijedni paket. Nadam se da će im to, ako bude biti koliko toliko veselije da sa tim sredstvima ili da sa tim poslasticama koji imaju u tom paketu dočekaju ovogodišnji ramazanski Bajram. Još jednom hvala vam puno, hvala Bilale tebi što nas uvijek ovako spojiš preko ovih virtualnih medija i hvala svima koji su dali ovaj mjesec Mubarek, Ramazan, sve svoje sadake i vitre i pakete, gdje god da su pomogli, ne samo naše udruženje, nego sva udruženja, ne ističući nikoga. Hvala još jednom i mi obično kažemo, naše je samo ono što podijelimo u Božje ime onima kojima je to potrebno, a moto našeg udruženja Medaljon iz Austrije jeste da biti čovjek nije teško. Budite ljudi, jer to doista vodi pogotovo Mubarek mjesec Ramazana. Esselamu alaikum iz grada Tuzle i još jednom svima Bajram Šarif Mubarek Olsun. Hvala Razosom, hvala tebi Isak, mi se odjavljujemo, selam aleikum, mi se vidimo sutra, ako Bog da, ponovo u jednoj novoj akciji. Dakle, bio ovo Isak Efendija Ahmetović ispred udruženja Medaljon iz austrijskog Beča. Mi u nastavku razgovaramo sa, kao što sam rekao, sa predsjednikom omladinskog udruženja Tempo,
Emir Sulejmani. Emire, evo čuli smo Isaka šta je rekao u uvodu vezano za ovu hediju koju ste pripremili za prvobitno za povratničke porodice i one koje su ostale za vrijeme agresije u gradu, Šamcu i o ovim predelima. Možeš li mi nešto konkretno reći o koliko paketa se radi i koji je protokol današnjeg podjele paketa? Što se tiče paketa, danas smo, hvala Bogu, dostavili 60 paketa za povratnike u Šamcu. Ovo je sve u saradnji sa Islamskom zajednicom Šamac, Međusobom Islamske zajednice Šamac. Kao što je Isak Efendija spomenuo, donatori paketa su Džemat Nur iz Linca, aktiv žena, također u saradnji sa humanitarnim udruženjem Medaljom kojeg zastupa Isak Efendija Ahmetović. Inače, Omladinsko udruženje Tempo ima izvanrednu saradnju sa Isak Efendijom preko humanitarnog udruženja Medaljon iz Austrije. I evo mi, ako Bog da, planiramo sad izvršiti podjelu. Znači, podjela će biti na adresu ljudi po njihovom mjestu stanovanja. Idemo sad, podijelit ćemo se u par ekipa gdje ćemo obići sve te povratnike, uručiti im pakete i, ako Bog da, vraćamo se nazad za Sarajevo. Od prilike riječ je oko 60 paketa. 60 paketa, vrijednost jednog paketa je 50 konvertibilnih maraka. Prehrambeno, ima malo higijene, malo sitno je to nešto, ali eto, ima ih higijene. Kaži mi samo još, otkud ideja baš Šamac i šta vas je ponukalo da uradite za ova područja? Nije često da se u ova područja dolazi makar iz federacije ili iz dijaspore. Pa znate šta, ovo je nama već drugi ili treći put da ispred Omladinskog udruženja Tempo posjećujemo Međusobne islamske zajednice Šamac. Nije prvi put, znači imamo s njima izvanrednu saradnju, uvijek se mi njih sjetimo kada su u pitanju paketi ili neka humanitarna pomoć. Bilo je to 2013. kad su bile poplave, znamo da je Šamac tad nastradao, tada smo isto također bili ispred Omladinskog udruženja Tempo ovdje gdje smo im uručili pomoć i svakako bilo je prethodni Ramazana smo dolazili isto, dovlačili smo pakete za ove naše povratnike u Šamac. Znate kako, ova Posavna Gora je inače malo zapostavljena. Dosta naroda iz federacije ide, većinom istočna Bosna, a ovaj kraj je malo zapostavljen, tako da smo se mi odlučili da to bude ovaj kraj. Ipak je tu veliki broj naših povratnika koji žive. Pa jeste, hvala Bogu, oni su tu, žive, to su naši heroji. Ja uvijek kažem za naše povratnike, kao što smo imali heroje u ratu, imamo heroje i u miru, a naši heroji u miru su naši povratnici. Evo za kraj, Emire, ako možeš da upoznaš naše gledalce, koji su sljedeći planovi, šta planirate i inače šta Omladinsko udruženje Tempo radi ovaj mjesec Ramazan? Pa evo, ja mogu samo ukratko da kažem, jučer smo mi bili na području općine Breza gdje smo posjetili također porodice u potrebi. Išli smo na okolna sela, obilazili smo te ljude u potrebi, dostavljali smo im pakete. Dan prije toga prekriče smo bili u Rogatici gdje smo bili u selu Kukavice. Selo Kukavice je udaljeno od Rogatice nekih možda 5-6 km i ti zaseoci oko sela Kukavica gdje smo također posjetili povratnike, uručili im pakete i mi, ako Bog da, nastavljamo dalje. Sutra obilazimo Fonjcu gdje ćemo uručiti pakete pomoći ljudima u stanju potrebe u Fonjci i zadnji dan u subotu, ako Bog da, dan prije Bajrama, idemo u općinu Vlasenca, selo Anđeljaši, gdje posjećujemo neki devet povratničkih porodica. To je baš selo dosta zabačeno i dosta nepristupačno i vjerujte da njima niko ne dolazi, tako da mi svake godine njih obilazimo i uvijek ih ostavimo za zadnji dan Ramazana kako bi ih posjetili i vjerovatno ćemo sutra, ako Bog da, u stvari u subotu njima i iftare dostaviti, a iftari idu, ako Bog da, i sutra u Fojnicu. Ova suradnja sa Isakom Efendijom Medaljonom iz Beča je već ima... Isak Efendija je naš vrijedni partner u svom hajru kojeg mi činimo i zaista imamo veliku podršku s njegove strane i dosta nam pomaže i ovom prilikom se zahvalio Isaku Efendiju Ahmetović, također bi se zahvalio i svim drugim džematima poput ovog Nur Linc, džemat Nur Linc i aktiv žena iz Linca, zahvalio bi se i svim onim drugima koji su do sada učestvovali
učestvovali u našim aktivnostima kroz rad Omladinskog udruženja Tempo u mjesecu Ramazanu. Emire, hvala ti. Evo ja ću pozvati još jednom naše gledalce da se pridruže ovim akcijama udruženje Tempo i medaljon iz Beča. Ovo nisu humanitarne organizacije koje djeluju samo u mjesecu Ramazanu. Vi radite tokom cijele godine, možemo reći slobodno 24 sata. Ljudi vam se mogu uvijek obratiti ako žele da pomognu nekome da vi budete posrednici, kao i Isaku Efendi Ahmetoviću, kao što mi je rekao našem vrijednom, malo je reći saradniku, čovjeku koji zaista je dao cijelog sebe da kako bi pomogao našim ljudima u Bosni i Hercegovini, pogotovo u ovim povratničkim mjestima, na rubnim dijeloma gdje slabo ko dolazi, gdje se slabo ko interesuje inače za ove ljude, ali evo, uz Allahovu pomoć i posredstvom udruženja Tempo našeg prijatelja Emira Sulejmanija, danas ćemo uz Allahovu pomoć, kao što je mi rekao, podijeliti 60 prehrambeno-higijenskih paketa porodicama povratnika, a još jednom pozivam vas, pomozite i vi da ovakve akcije zažive i da i ovi ljudi osjete i Ramazan i da osjete svakako i Bajram. Emire, hvala ti još jednom, da vas Allah nagradi svakim dobrom. Nadamo se, ako Bog da, da ćete vi nastaviti, da vam Allah dadne snage da nastavite ovim tempom. Ako Bog da, Tempo ide dalje. Jeste, Tempo ide dalje. Još jednom vas selamimo, selamimo tebe, Isak Efendija i sve ostale. Ako Bog da, završavamo i javljamo se iz Šamca. Sada krećemo u akciju podjele paketa. Esselamu alaikum. Gdje će ja tebi, Hasane, paket ovaj? Evo, gdje ti, da sam malo teži, da ne nas više. Ovo je cura koja ide u školu ovdje, jel? Jes, jes, ide. Pa rijep, malo djece ovdje ide u školu, jel tako? Malo, ima, malo. Koliko imaš ti godina? 14. Kako se zoveš? Amina Fazlić. Fazlić, Amina. Amina, kako će ovdje u školu? Pa dobro, ona se jako malo. Koliko ima bošnjačke djece u školu? Pa ima, ovo, ja sam u 8. razred, imaju dva odjeljenja, a ukupno nas je 15. Mm-hmm. I učite po program, planu programu Republike Srpske, jel tako? Nemate bosanski jezik? Nemamo, i vjeronauka islamsko je onaj poslije svih časova, tako da mi moramo ostati. Mm-hmm. Idete li u Mektev? Idemo. Ide, kod kojeg efendije? Kod efendije Safeta. Kod Safeta. Karahmetović? Da. Aha. Pa ima li ovdje prijatelja, možete li se družiti, imate li, kako živite? Pa, znate kako živite. A eto, kako se snalazio? Kako se snalaze ovdje porodice? Kažite mi, jeste vi ostali za vrijeme agresije ili ste se vratili? Nisam, ja nisam, ja sam posle rata, sam rodom iz Doboja. Uh-huh. A muž je rodom iz Gradaš Solžu. Pa otkud ste u Šamcu? Pa ovdje se udala. Ovdje ste se udala. I posle rata ste se vratili? Jel. Je li bila kuća? Ne, porušeno, to je donacija porušeno. Federalnog ministarstva. Edin Ramć, ministar. Prije njega. Mm-hmm. Koliko ima godina kako ste se vratili? Pa 2008. smo se mi vratili, ali bili smo podstanari. Pa smo onda 2011. uselili ovdje, dobili smo. I kakav je život evo vas, povratnika? Kako vi to... Pa teško je. Što kaže, teško je ovaj... I ko ima penzije, male su, jedva se preživljava. Posla ima? Ma ne, to ne. Teško. Pogotovo sad kako je ova korona i ovo ljudi. Koliko po pričama, ja nisam vidjela, ali sam čula da i otkaze dobijaju, ja. Idu, jedan dan rade, jedan ne rade, svašta. Selam aleikum. Kod vas ima i male djece, vidim. Ima jedna unučad. Aha. Pa rijetko ovdje da smo susreli tako da ima neko malu djecu u porodici. Pa imamo, eto, imamo unuka. Ima unuka, lepše je danas u goste malo. Aha. U Brčku malo. Dječak je taj moj unuk, ima et naše gare. I ona sama unuče, jedino to, eto, dvoje male djece imamo. Kolika su djeca?
Rehanov je mali neki dan godinu imao, a mu je eto peta godina mu nastala muka. Pa imali još djece tako te školske koja idu ovdje u osnovnu školu? Ima Mina, ide, jedina Mina u školu. To od ovih komšija ovdje? Ja, ona jedina. Aha. Ima i Lilina, ali ona je velika, ona u srednju školu ide. Kažite mi kako živite ovdje u Bosanskom Šamcu? Kako se živi od penzija, plata? Penzije, ko se snalazi, eto, ja. Mirovine, znači po drugo. Pa može li 7 mjesec nekako izgurati? Izguramo, jedni u drugi, nekako izgura se. Da mi kažete, jeste ostali za vrijeme ona agresije na Bosnu ovdje u Šamcu ili ste bili izbjegli? Ovdje sam bila. Ovdje ste ostali? Ne, ovdje sam. Kako ste prošli? Sve krva, ja i muž, dva djevera, dvoje djece moje. Koliko sad ima ovdje povratnika, Bošnjaka? Pa ne bi ti sad znala reći tako. Jel se vratio po zamašan broju? Pa i nije Bog zna. Uglavnom su raseljeni širom svijetu. Kako trenutno živite vi ovdje u Šamcu? Živim, šta ja znam? Ja ne znam za bolje kad tu živim. Dobro, mislim, jel možete sa penzijom? Penziju imate pretpostavljam. Ja imam, ja. Možete li izmoći? Imam 198, imam penziju. Da. Pošto Šamac pripada manjem entitetu. Ja, ja. To je po njemu standard, tu, skoro 200 maraka. Ja. Pa možete li ti 200 maraka živjeti mjesec dana? Pa ne mogu živjeti. Imam sin, rodim. Evo danas je, danas se žene iz aktiva Džemata Nur iz Austrije sjetle vas ovdje u Šamcu. E, hvala im puno, žive i zdrave bile. Oni su tražili maksu da se to donese vama ovdje u Šamac s porodničkim porodicama. Hvala i vama koji ste donili i oni koji su... Mi se nadamo, ako Bog da će vam ovaj paket biti makar mali vid. Ne pomoći, više pažnje da dočekate. Nek bude ora, neke osjeća samo. Da. Jeste, da i vi bajramujete, da vam čestitamo bajram. I vi, da budete. Iako Bog da Allah dadne, bolje je vrijeme da dođe. I da provedete, i vi, još u... Pomognete, da vidiš tako kako ste se došli sad vam nama. Hvala vam puno. I vama hvala koji ste došli. Kakva je inače situacija u Šamcu? Što se tiče škole, djeci isto koji i svima ostalima. Gradivo moraju, samo jest da su u manjini. I naš efendija je se izborio da ima naša djeca vjeronauku. I evo i sad su isto, što se tiče i škole, isto imaju vjeronauku. I njihove imaju djeca jednu sedmičnu, a i naši. Koliko se Bošnjaci, naši ljudi vratili u Šamac? Nije se Bogom vratilo, slabo. Šta je razlog? Pa vjerovatno posao, nemaš posla. Šta ćeš ti sad, ako si kuću sredio, svejedno u kuću treba svaki dan da jedeš, da piješ, obaveze plaćati. Tako nisu vjerovatno, a i vežu i porodice, ako su tamo otišli sa djecom. Uglavnom su to u zapadnoj Evropi, ili tako? Pa ima svugdje. Ima i Kanada, i Australija, Amerika i u Evropi. Svugdje. Kakav je život Bošnjaka u Šamcu? Imate li posla? Možete li se zaposliti? Teško, Boga mi zaposlo. Od čega žive inače Bošnjaci? Od zemljoradnje, poljoprivrede? Ne imamo mi ovdje. Imamo jednog čovjeka što se, eto, on se bavi zemljoradnjom i baš njegov tata radi, sečije i to. A ovo slabo, kao što ima isto u vatrogasnom mi se zaposlio. Pa eto, mora se na ruke, što kaže, na broja 10-20 ljudi. Jeste li vi za vrijeme onaj agresije na Bosnu ostali ovdje ili ste bili izbjegli? Ostali ste cijeli rat ovdje? Opa, kanale. Penzioner ste, jel? Ja. Kako se živi, kolika vam je penzija? Ne, ništa, 300 i nešto. To je ona federalna penzija kod vas jeste. Pa može li se od te penzije predeverati mjesec za... Pa nema za ove, kako se zove, za... Od vidke koje kakve. Da, režije i ostalo. S kim živite ovdje? Ja i čerka. Supruga? Supruga umrla. Supruga umrla. Radi li čerka? Ne radi. Za vas.
Evo ovdje ova, evo stavite tu na gdje. Kako se vi zovete? Zijah. Za prijezme? Delić. Delić? Da. Jeste vi, gospodine Zijah, bili ovdje za vrijeme agresije, jeste ostali? Jesam čitavo vrijeme. Ostali niste nigdje išli? Nisam mogu izići. Niste mogli izići? Ja. Kako sad živite poslije rata? Kakva je situacija? Sam, kako da kažem. S kim živite? Koliko vas ima u domaćinstvu? Imam ja sam. Do sami živite? Ja, žena mi je umrla. Uh-huh. Djeca? Tako, pa djeca ima jedno dvoje. Vani su oni? Vani i to. Ja. Koliko se Bošnjaci vratili u Bosanski Šamac? Ima li vas? Ja mislim da je malo poslije. Malo skroz? Činim se da slavo i hodam pa onu omladnu i ne poznam. Ja. Toliko ovo je sad koliko je. Evo ovaj paket, to je jedan skromni paket žena iz jednog džamata u Lincu, ja. Džamat Nur. On se sjetili vas ovdje u Šamcu, željeli su da baš vama pred Bajram ovo donirati. To nije nešto, ali vi više kao pažnje. Ja ne znam koliko to vama znači. Pa znači puno. Prvo ovo nisam smio hodati, drugo ne mereš ništa ni uzeti. Uh-huh. Nama preko 65 godina bilo je ono jedno vrijeme. Zabranjeno. Zabranjeno pa. Nalazi se podaj nekome ako imaš para, kupi, tako nešto. Hvala svima, učitom svijetu. Hvala vama i želim vam da u zdravlju i rahatku provedete nastupajući Bajram. Hvala. Hvala vam.